Ja sam Vesna Gostimir Pazini, imam 67 godina. U specijalnoj bolnici Sveta Katarina operirala sam kuk. Odabrala sam bolnicu zato što sam htjela dobro rješenje za tegobe koje sam imala, koje su se godinama samo pogoršavale i htjela sam da to rješenje bude najbolje moguće i da bude trajno. Na operaciju ugradnje umjetnog kuka dolaze pacijenti koji imaju velike tegobe. To su ljudi koji imaju intenzivnu bol, to su ljudi koji imaju jako ograničen opseg kretnji. Zbog njihovih tegoba, njihovo svakodnevno funkcioniranje u nekakvim svakodnevnim aktivnostima je izrazito ograničeno. U našoj bolnici taj zahvat je gotovo pa rutinski, obavlja ga educiran tim liječnika i pacijenti su izrazito zadovoljni nakon učinjenog operacijskog zahvata. Operacija je bila u 11. mjesecu prošle godine i prošlo je iznenađujuće dobro. Zaista iznenađujuće dobro. Ja sam bila oduševljena, ništa me nije boljelo. Sve je išlo prema protokolu, sve prema knjigama, nakon mjesec dana bez jedne štake, nakon 2 mjeseca bez druge. Rehabilitacija sjajna, jako bila zadovoljna. Za dobar rezultat operacijskog zahvata ugradnje umjetnog zgloba kuka iznimno je bitno sprovesti dobru fizikalnu terapiju. Fizikalna terapija u našoj bolnici započinje već sutradan od operacijskog zahvata. Pod kontrolom fizioterapeuta bolesnici se naravno stvar uz pomoć 2 podlaktične štake podižu i kreću raditi prve korake. Nakon zahvata i nakon provedene odgovarajuće rehabilitacije, tim ljudima se doslovno promijeni život. Oni dobiju bezbolan, stabilan kuk sa dobrim kretnjama i sposobni su za mnoge aktivnosti za koje prije toga nisu bili. Kad je prošao rok koji protokolarno ortopedi imaju između jedne i druge operacije, nisam uopće okljevala, otišla sam na dogovor za drugu operaciju i otišla sam bez grča, bez straha i nisam se nijednog trenutka pokajala.